ovdje dočekali rođenje našega spasitelja Isusa Krista. Što mi zapravo slavimo? Slavimo dolazak svemogućeg Boga u obličju malog djeteta. Zašto je došao? Došao je da nas spasi od grijeha. Zato, draga braće i sestre, uvijek kada dolazimo Isusu Kristu, ili smo za njega, ili protiv njega. Svemoguće i vama, braćo, da se griješi ponovno, mišu riješu njelom i prostom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Raduj se, nebo, kliči zemljo, neka uči more i što je u njemu. Nek se raduje polje i sve što je na njemu. Neka kliče šumsko. Hvaleći Boga i govoreći,
Slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Riječ Gospodnja. Naći ćete novorođenče, povijeno i leži u jaslama. U toj vjeri smo načas zaustavili svoje aktivnosti, pripreme za blagdane, svoju rutinu i došli ovdje kako bismo zajedno uronili u događaj koji nam je obznanio Gospodin. Odavde ćemo se vratiti svojim kućama s onim što smo i kako ovdje doživjeli. Na sličan su se način ponašali pastiri, kojima je anđeo Gospodnji objavio blagu vijest Kristova rođenja, veliku blagovijest za sav narod. Prvo izlaze iz svoje pastirske rutine čuvanja straže kod stada, potičući jedni druge. Hajdemo dakle do Betlehema. Pogledajmo što se to dogodilo. Događaj koji nam obznani Gospodin. Potom se vraćaju, slaveći i hvaleći Boga za sve što su čuli i vidjeli kako im je bilo rečeno. Baš kao što se dogodilo pastirima one svete noći. Čuvajte zato jednostavnost i čistoću svoga srca i svoga pogleda. Budite spremni na iskorake iz svoje rutine. Pronosite radosne vijesti Evanđelja, reći će Papa Franjo, je hodočasnički narod Boži, koji uvijek nadilazi svaki, iako nužan, institucionalni okvir. Ko ste vi, draga braćo i sestre?